Otkrivanje spomen ploče u Matici Hrvatskoj je iznimno važan trenutak zato što je cijeli ovaj proces donošenja zakona o hrvatskom jeziku za naš saziv upravnih tijela Matice Hrvatske trajao 2,5 godine, a ako uzmemo za Maticu je trajao 57 godina još od one poznate deklaracije o hrvatskom književnom jeziku koja se donijela ovdje baš u središtu Matice Hrvatske i koja je nažalost bila tada zabranjena. Tako da se nadam da smo napokon ostvarili san brojnih generacija, a usto u ove 2,5 godine koliko je ovaj novi saziv uprave Matice napravili smo jako puno velikih projekata. Nedavno je završio taj treći festival knjige u Matici Hrvatskoj gdje smo u samo 4 dana imali 28 promocija, 2 koncerta, 1 međunarodnu izložbu koju je otvorio predsjednik karikaturista Nik Titanik. Imali smo 15 simpozija, preko 200 događaja ovdje u središnjici i preko 600 događaja u našim ograncima, pošto imamo 133 ogranka. Preko 2200 novih članova se učlanilo ove dvije i pol godine. Tako da je ovaj jedan lijepi trenutak gdje zaokružujemo puno toga što je nama u srcu i što nam je bilo važno. I rado ću odgovoriti na sva vaša pitanja koje se tiču Matice Hrvatske, ali nemojte se ljutiti, na neka druga pitanja ne bih odgovarao. Ja čitam neke medijske špekulacije za koje mogu reći da, samo da su medijske špekulacije. Hvala vam lijepo. Pitanje o spomen ploči. Malo je neobično da jedan zakon dobije spomen ploču. Zašto ste se odlučili na takav čin? Odlučili smo se postaviti ovu spomen ploču zato što smo prije 7 godina postavili spomen ploču o deklaraciji o nazivu položaja hrvatskog jezika o 50. obljetnici ovdje u dvorištu Matice Hrvatske. I kada smo nakon izglasavanja 26. siječnja se vratili ovdje u Maticu, imali smo sjednicu glavnog odbora koja je bila prekinuta zato što smo išli nadzoriti mi i radna skupina, to su oni ljudi koji su radili nacrt o hrvatskom jeziku. Išli smo nadzoriti toj sjednici, kada smo se vratili ovdje, pao je prijedlog da se postavi ploča i da ona bude u nekoj komunikaciji s ovom drugom pločom ovdje na 15 metara koja govori o tom kontinuitetu i zauzimanju Matice Hrvatske za hrvatski jezik. To nije nešto što se tiče nas, jer i ova generacija prije nas, morate znati da 2013. je Matica Hrvatska pokušala donijeti zakon o hrvatskom jeziku, 2012. su pokušala stranka Laburisti, 1996. isto je bila inicijativa koja nažalost nije uspjela, tako da smo smatrali da je jako dobro da se zaokruži upravo ovo što se zbivalo zadnjih, ajmo tako reći, 57 godina i napokon smo došli do cilja i ista ona želja koja nas je navodila da označimo 50. obljetnicu deklaracije, vodila nas je time da i ovo ostane za sva vremena upisano i Bogu hvala, zahvalni smo naravno i sponzoru koji je to osobno financirao, što je na neki način lijepo da kad ljudi dođu ovdje na naše festivale, na događanja, da se podsjete toga, jednog dana će to biti daleka prošlost, a sada je to naša sadašnjost.